U selu Varivode u opštini Kistanje održana je komemoracija za 9 srpskih civila koji su u tom bukovičkom selu na pragovima svojih domova ubijani krajem septembra 1995. godine, gotovo 2 meseca nakon hrvatske akcije Oluja. Varivode 28 godina nakon strašnog zločina koji je zauvijek promijenio život i sliku ovog sela. Sjećanje na zločin počinjeno 9 mještana Varivoda nije niti smije biti umanjeno, poručeno je to sa ovogodišnje komemoracije u ovom selu Kistanjske opštine. Nakon služenja parastosa za ubijene srpske civile i polaganja vijenaca ispred spomenika sa njihovim imenima, prisutnima se ispred Srpskog narodnog vijeća nacionalne koordinacije Vijeća srpske nacionalne manjine obratila Aneta Vladimirov, istaknuvši kako teret sukoba iz 90-ih ne nose samo ratne žrtve, već i budući naraštaji srpske zajednice. Teret toga rata nije samo na žrtvama i nije samo na Jovanu Beriću i porodicama žrtava, teret toga rata je i na budućim naraštajima srpske nacionalne manjine, kako ovdje, tako i u drugim dijelovima naše zemlje. I kako u našoj zemlji, tako i u svim okolnim zemljama, djeca, pripadnici manjina, nose teret sukoba iz 90-ih. Kada preuzimamo odgovornost kao Srpsko narodno vijeće, preuzimamo odgovornost upravo za taj teret. Živimo u vremenima u kojima se naoružavanje smatra faktorom mira, a zapravo je samo mir faktor mira. Potpredsjednica hrvatske vlade Anja Šimpraga u svom obraćanju prisutnima poručila je kako je svjesna činjenice da je članovima porodica stradalih svake godine sve teže stajati na tom mjestu, znajući da pravda nije zadovoljena. Iako se svima nama nekada čini da komemoracije poput ove više nemaju smisla, da su uzaludne i da su Varivode zaboravljene u kolektivnoj memoriji naroda, upravo naša okupljanja čuvaju sjećanje na to da je ovdje jednom živio jedan narod koji je imao vjeru, običaje i ponos, ali i da danas taj narod živi ovdje njegujući svoju tradiciju, živeći u miru sa svojim komšijama, sa svojim susjedima. Komemoracije, iako tužne, čuvaju i nadu svih nas da dolaze bolja vremena, vremena u kojima zločinci neće mirno hodati, a gdje će pravda biti jednaka za sve. Šimpraga između ostalog poručila i da komemoracije, iako tužne, čuvaju i nadu svih da dolaze bolja vremena.